Dragi moji, u današnjem videu pokazat ću vam kako napraviti ovaj čok od Brennera, znači kontrolu koliko će zraka ulaziti u cijev. Dvije su vrste, kao što vidite, znači jedna je sa konusom, jedna je bez. Razlika je u tomu što će vam ova, znači kontrola bez konusa omogućiti veću kontrolu miješanja zraka i plina. Dok vam, znači, ovaj čok sa konusom omogućuje veći ulaz zraka. Znači, pa ajmo početi sa osnovama, znači kako napraviti šablonu. Prvo vam treba promjer ove cijevi, znači to napravite na isti princip kao u prošlom videu. Kad ste to odredili, znači povučete jednu crtu dolje, dvije vertikalne, znači opet isto kao u prošlom videu, i jednu crtu na sredini. Zatim stavite 15 mm od kraja, još jednu crtu, ovako. Zatim odredite dužinu ovog utora, a to ćete odrediti na način da zbrojite dužinu, znači ovog utora, i još plus dodajete koliko ste stavili dužinu, znači od ove rupe do početka otvora. U ovom slučaju to je bilo 15 mm plus 60, znači to je 75 mm dužina. Znači stavimo 75 mm dužinu, potegnemo još jednu crtu i dodamo, znači, opet 15 mm. Isto tako sa strane dodajte još 10 mm ekstra, a to će vam služiti za dobiti, znači, ovakav preklop, kao što ovdje vidite. Ja se nadam da se dobro vidi. Inače, ovo ovdje sam stavio sa običnim kombinirkama, znači lagano idete u krug, mada postoji bolji način, tako da uzmete ovako jednu ravnu šipku metalnu, možete uzeti čavao, šaraf ciger, znači odvijač, bilo što, znači uhvatite ovako i idete u krug na ovaj način. Znači, kad ste napravili šablonu, odrezali ste vaš metal, inače ovo je obična limenka od razređivača. Možete koristiti recimo od spreja ili tako nešto. Ovo je isto tako zalijepljeno sa, znači, super ljepilom, crazy glueom. To sam napravio na principu da sam stavio, znači, odrezani komad lima, stavio sam ga oko cijevi, preklopio sam ga rukom, nije problem, i znači stavio sam onda puno vezica jednu do druge, možete koristiti i šelne isto tako, i znači kako bi pomaknuo vezicu, tako bi kapnuo kapljicu super ljepila i znači stavio bi šelnu preko ili vezicu, stisnete i znači to je to. I tako idete dok ne napravite cijelom dužinom. Inače, Brenner će vam se grijati otprilike do tu. Ovaj preklop sam stavio za svaki slučaj. Znači, mislim da drži super ljepilo do 300 stupnjeva. Nakon toga se raspada. Ali čisto sumnjam da će ikad ovdje biti 300 stupnjeva. Zato jer kako se plin ekspandira, znači kako se širi kad izlazi iz boce, tako vam hladi ovu cijev. Znači, tako sam napravio ovu vrstu čoka. Ajmo sada na drugu. Princip je isti šablone kao i za ovu drugu vrstu čoka, samo što morate dodati još 1 mm, to je debljina ove cijevi. Ovo sam napravio, znači, od šire cijevi 1 mm, zatim sam uzeo ovakvu kuglu, ugrijao sam cijev, znači stavio sam je ovdje i lupao sam da se raširi. Inače, ovo ovdje je 45 mm, unutra je 35 mm. Isto tako, znam da nemate svi ovu kuglu, možete staviti cijev od pola cola, znači u škrip, u moršu, označite 20 mm, ugrijete ovdje dobro cijev i znači pod kutem lupate sa čekićem, idete lagano u krug i to je to. I dobit ćete ovakav konus. Znači,
to sam napravio tako. Ovdje unutra, moj cilj je bio, znači, morao sam unutra dodavati ovakav komad materijala, znači, odrezao sam od komada te velike cijevi. Nije ispalo sve savršeno. Evo, ovo je moj prvi pokušaj. Kao što vidite, jad i žalost. Naime, nisam dodao taj 1 mm debljine i onda mi je promjer ove cijevi, kad sam je stisao sa šeljnom, ispao mi je veći nego što sam mislio. Mislio sam da će mi ovdje ispasti jedna crta mala tanka od 1 mm koju ću lako zavariti. Ali eto, ispalo je tako da sam morao ubacivati te komade cijevi. Ništa nije savršeno. Znači, kad stavljate ovu cijev preko ove cijevi, znači kad je idete variti, obavezno stavite limenku od piva. Naime, cijev od milimetra je vrlo lako progoriti i onda vam se zalijepi za ovu cijev i onda imate same probleme. Da vam se to ne bi dogodilo, znači stavite limenku od piva. Isto tako, kad se ova cijev ohladi, ona će se malo stisnuti. Da ne biste imali problema, znači limenka od piva i, znači, kad varite ovako tanku cijev sa elektrodom, stavite na malu amperažu. Ovo sam vario sa 1,6 elektrodom na 40 ampera. Naime, što je bitno? Bitno je sa strane prvo napunite, lagano peckajte, znači samo malo cap, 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 cap. Dok ne dobijete, znači, ovako jedan deblji sloj. Znači, kad dobijete naslage, kako bi rekao, kad dobijete naslage vara, onda, znači, malo pojačajte na nekih 45-50 i, znači, onda brzo potegnite crtu. Gledajte, znači, da je više pod kutom elektroda, tako da vam što manje penetrira. Pobrusite par puta i, znači, tako možete zavariti ovaj tanki komad lima. Samo polako, ne dajte da se previše grije, jer iako ste stavili aluminij, i dalje može probiti velika temperatura aluminij, ali ako idete polako, nećete imati problema, uspjet ćete napraviti ovo, znači, što sam i ja. Ako ćete ovom metodom, još jedna metoda je, znači, da upotrijebite ovakvu vodovodnu cijev. Ovo je 1,1/4, ide preko jednog cola, ali ima lufta. Znači, način isti, stavite limenku od piva, prerežite ovdje cijev i, znači, savinete, jedno što ovo deblja stjenka pa će vam se teže savijati, znači savinete i zavarite. Gledajte, znači, da vam je šav unutarnji, šav od ove cijevi, da vam bude, znači, na ovom utoru, kako biste imali što manje zabrusiti. Znači, umjesto cijele cijevi, potrebno vam je šav skinuti samo na ovom ovdje dijelu. Za ovaj, znači, komad, znači, ako hoćete konusni napraviti, trebate još na ovu šablonu dodati 20 mm. Znači, ovdje bi bilo nekih 10 mm plus 20, znači 30 mm. Eto, toliko u ovom videu, nadam se da sam sve spomenuo. Do sljedećeg videa, doviđenja.